moja najveća utakmica u dosadašnjoj karijeri igrati četvrtfinale protiv Amerikanaca. Iako nije bilo Rodika, mislim da nije bilo jednostavno. Zbilja je bilo fantastično od početka do kraja i samim time što je i Karlović uspio okrenuti prvi put u svojoj karijeri 0-2 u setovima i dobiti prvi put u petom setu, pokazuje koliko je za nas ovaj tjedan bio iznimno važan i stvarno vrhunski. Mislim da nam daje veliko samopouzdanje za dalje, za daljnje turnire i naravno za sljedeći ogled sa Češkom u polufinalu. Naglašavam da su svi igrači i koji nisu fizički s nama, su s nama svojim razmišljanjima, svojim savjetima. Ivan Ljubičić je bio u mogućnosti fizički se tu pojaviti, značilo je puno to momcima da daju još više i on je sa strane dobacivao, davao savjete. To mislim, ja ću sad možda u njegovo ime reći, to ne znači da se on vraća igrački u reprezentaciju. Naravno, razgovarat ćemo s njim i o tome na kojoj podlozi treba igrati, kao i sa Mario Mančićem. Sa svima se posavjetovati. Ako on odluči ponovo za igrat, on je uvijek dobro došao. Petak nije bilo jednostavno, iskreno, jer bilo je jako teško igrati. Psihički sam bio stvarno dosta težak i umoran i nije bilo jednostavno fizički to izdržati, ali iako sam loše igrao, mislim da sam pokazao i dobar karakter i fizički to izdržao do kraja. A danas je bilo, rekao bih, puno lakše igrati, malo sam bio opušteniji, osjetio atmosferu i publika me dizala od početka, tako da je da me nosila do kraja i zbilja je bio užitak igrati. E sad, to je ono, Amerika, spomen imena Amerika, to je nešto ogromno veliko. Mi smo imali tu mogućnost da izbiramo podlogu i znamo da su na zemlji malo probali ih oslabiti na taj način. Međutim, mislim da su Česi neugodniji. Imaju Berdiha i Stepana koji su vrhunski igrači, imaju jako dobar par. Možda će to biti teži susret, jer jednostavno i Berdih i Stepanek mogu odigrati, svakog na svijetu mogu pobijediti. Mi smo imali priliku i Fiša i Blake dobiti na zemlji, gdje oni nisu toliko kvalitetni kao na brze podlaze. Poznam i Berdića i Stepaneka, iako sa Berdićem nisam još igrao, ali sa Stepanekom sam odigrao jako dobar meč u Parizu u trećem kolu. Činio mi se da može bolje igrati na betonu i da je puno opasniji, a na zemlji tako, ali ipak s druge strane Berdić može odigrati i na zemlji i u dvorani jako dobro, tako da vidjet ćemo što će se odlučiti. Moramo gledati naše kvalitete i što nama više odgovara, pa napraviti odluku. Budimo realni, i ovo je već ogroman uspjeh ove reprezentacije. Sve više od toga je itekakav plus. Ako ćemo imati priliku, ako ćemo doći u priliku da pobjedimo, vjerujem da ćemo je iskoristiti.